Opozicija nije u pravu kada tvrdi da vlada nije ništa napravila u godinu dana napravila je što potiče fašizaciju društva da bi otjerala ruse ruši agrokor zapošljava samo hadezeovce i haenesovce u javnim i državnim tvrtkama ruši i ono malo od demokracije u lokalnoj samoupravi bori se protiv tita zatire mu svaki trak. militarizira društvo kao da je hrvatska u ratu laičku državu i tobože javnu televiziju pretvara u vjersku zaustavila je obrazovnu reformu potiče političku korupciju, otjerala je iz vlade zemlja zrak, neprincipijelni most i ortačila se s obskurnom hrvatskom nepotrednom strankom HNS. Bandića spašava od zatvora, čime izravno potiče korupciju na svim razinama. U Zagrebu koalira s filoustašama i gradonačelnikom protiv kojeg se vode procesi za lopovluku potiče ustaške derneke, izruguje se javnim natječajima, jasno daje do znanja da politika i političari upravljaju se lako ucjenjivim i podkupljivim sucima. Svakoga dana, u svakom segmentu dokazuje da državne institucije ne funkcioniraju. Pokorno sluša gazda iz Vašingtona, Brisela i Berlina. Posvađala nas je vlada sa svim susjedima, pa i Rusijom. U interesu tumači Plenković zaštite Europe i svijeta. Hrvatska vlada i Plenković dakle spašavaju svijet. To što mi ne osjećamo strahobalni značaj Plenkovića, naš je problem. To što vi ne osjećate taj ogroman boljitak, vaš je problem. Kraj vas teku med i mlijeko, a vi ih ne želite uzeti. Slijepi ste, zlonamjerni ste, skupa s mojom malenkosti. Eto, Plenković jučer kaže da neki odlaze iz Hrvatske, ali Hrvatskoj nedostaju tisuće radnika. Inteligentan čovjek bi opazio vezu između te dvije tvrdnje. Plenković je ne opaža jer da opaža ne bi izgovorio to što je izgovorio. Ne odlaze iz Hrvatske neki, već mnogi jer ne mogu podnijeti poput Monte Everesta veliko licemjerje vlasti. I naravno, za odlazak desetina tisuća građana u tuđinu krivi su mediji jer mediji iskrivljavaju sliku hrvatske stvarnosti. Ne uhljebljuje HDZ svoje. HDZ uhljebljuje najbolje. A njihovi su, kad su i najpokvareni, i najnesposobni, i najbedasti, najbolji. Svi su natječaj i naravno namješteni. Za sva se radna mjesta u državnim službama zna točno tko će ih popuniti, a to govorim iz prve ruke. Za HDZ su negdašnji komunistički moćnici bila mala nevina djeca u ona olovna, kažu demagozi poput Gorana Marića, vremena, nenarodna vremena, zapošljavale su se samohrane majke bez obzira jesu li bile u partiji ili nisu. Zapošljavali su i političke disidente koji su u odnosu na današnje ne hdz ili ne hns živjeli kao bubrek u loju. Dakle, ova je vlast kao u ostalom i sve dosadašnje protekcionistička, partitokratska, zlopamtilačka, osvetnička, korupcionaška nikad nije bilo više političke korupcije nego danas. A politička korupcija potiče i legalizira sve ostale korupcije. Rade i te kako rade Plenković i njegovi ministri. Što? Uništavaju i državu i društvu. Sami su sebi dovoljni. A to mogu raditi jer je opozicija vlasti ono što je Kamilica Raku. Oni koji malo pomnije prate moja uporno glavom kroz ekran znaju da sam čim je izbila afera Agrokoru ustvrdio nikom se ništa neće dogoditi. Ponovio sam to barem sto puta. Kratko. Trebalo je iz igre izbaciti Ruse pod svaku cijenu. Taj prljavi posao odrađuju Grabar Kitarović, koja je ovih dana klečala na Putinu u kukuruzu da malo popravi stvar, što je jako opasno. I Plenković. I kad su uhapsili 12 agrokorovih direktora, rekao sam, neće nikom pasti ni vlast z glave. I neće. Sve su ih pustili. Čak se smiju i međusobno dogovarati. Smiju utjecati na iskaze. Nema kućnog pritvora, nema nadzora pa pobogu zašto ste ih onda uopće hapsili zato da napravite predstavu da još jednom povučete narod za nos zato što ste dio hobotnice zato što ste nesposobni pa i ne znate kad možete privoditi a kad ne možete da sam na mjestu uhapšenih direktora tužio bih državu i zbog pretrpljene torture i zbog narušenog ugleda i najveći paceri na svijetu bi ovaj grozan igrokaz izveli daleko bolje nego što ga je izveo DORH čiji je šef Cvitan grmio na mene u Saboru riječima nećete vi Vukšiću dovoditi moj ugled u pitanje. A čime vi to gospodine Cvitan stičete ugled ovom sramotom ili kako kaže odvjetnik Nobilo potopom. Kome je istražni sudac odredio pritvor, samo onome koga nema u Hrvatskoj, Ivici Todoriću, koji nakon ove neviđene blamaže može slobodno zatražiti i politički azil? Naime, sve i izgleda kao između tužiteljstva i istražnog suca uz prethodne upute izvršne vlastite inozemnih gazdi dogovoreni proces. Je li to, kako tvrdi Ivica Todorić, politički montirani proces? Kaj god, to je interesno montirani proces u kojemo će nadrapati narod. I na sve to premijer Plenković, onako nonšalantno, neznalački, kao što to samo on zna, s visoka spodignutom obrvom, izvali rečenicu porezni obveznici nisu platili i neće platiti niti jednu kunu Agrokorova duga. U ovoj se izjavi naziru laž, bedastoća, obmana i neznanje, koje je Plenković demonstrirao već u izbornoj kampanji, ali glasačima ne smeta ni neznanje, ni korupcija, ni to što im kradu iz njihova džepa. Ako će veliki dobavljači morati otpisati i do 70% svojih potraživanja prema Agrokoru, odnosno Agrokorovim tvrtkama, tko će tim tvrtkama nadomjestiti taj novac? Građani, krajni kupci. Kako ili čime? Povećanim cijenama ili lošim robama. Dakle, sve što se događa s Agrokorom je besraman igrokas bogatuna na račun sirotinje. A račun sirotinji šalje Plenković. Tuku se dvije frakcije tajkunsko-političkog podzemlja. thank you